početku može postati derutna, tako se nažalost može dogoditi s našom dušom, koja onda nagrize grijeh, i onda je opet potrebna Božja milost da bi zasela svojoj krsnoj ljepoti. Evo, molimo Boga na početku ove Eucharistije da nas pohodi svojim milosrđem i oprosti nam grijehe. Pa ako nas nakon naše smrti na zemlji svi zaborave, mi ćemo ostati zauvijek živjeti u zajedništvu svetih. No, put do neba nije jednostavan, posut je tajnom borbom na zemlji. U otkrivenju čitamo dva svijeta, Božjem i protubožjem, koji se stalno sukobljavaju. To je zapravo borba za čovjeka, za život, koji simbolizira dijete. Žena s djetetom s jedne strane, zmaj kao oličenje protubožih sila s druge strane. Sam zemaljski život i nas pojedinaca i cijele crkve obilježen je ovom borbom za obranu života. U gubitku svake etike, moralnih vrednota, u svođenju ljudi na potrošnom robu. Puna su nam usta humanosti i ljudskih prava, a rijetko kada su ljudi bili tako poniženi, manipulirani, iskorišteni tjelesno i duhovno kao danas. Nakon tisućljeća napora u izgradnji humanosti, danas je na dijelu dehumanizacija. Nema ničeg duhovnog što ne bi doticalo naše tijelo i ništa tjelesno što ne bi bilo povezano s duhovnim. Milost uvijek predpostavlja našu ljudsku narav. Teško je naći razumno objašnjenje tog silnog licemjera suvremenog društva u kojem je bezdrevno i majčinstvo, a ljudi su postali višak i teret zemlje. No, ne bojimo se, sve to već viđeno. I svi slični pokušali u povijesti, na kraju su propali zajedno sa svojim promotorima, ostavivši nažalost za sebe duhovnu, moralnu i kulturnu pustoš. Naše je da u svojem mišljenju i životu ostajemo vjerni evanđelju svjesni Isusove riječi, tko ustaje do kraja, spasit će se. Unatoč svim zamkama zloga, svim ljudskim slabostima, mi s Marijom govorimo njezin veliča. Slavimo Boga zbog silnih djela koja čini onima koji ga u vjeri slijede. Sigurno je da ne možemo odmah ostvariti spasenje o kojem veliča govori. Ne možemo glad i rad i teška pitanja nepravde jednostavno odstraniti iz tijeka vremena i povijesti ovoga svijeta.